miris rascvelih prkosa. Noćas moram pronaći novi način, neki neobičan način kako da te volim. Način kako te niko do sad volio nije. Način kojim te volim i najmanje volim. Noćas ću za tebe biti tiha mjesečina, što u oku miluje visine, širine, dubine. Obasjat ću nježno tvoje neljubljene usne i nestati sa rosom u osmijehu tvoje miline. Noćas ću najskap popiti sve tvoje tuge, skrivene u jednoj suzi koja ti klizi iz lice. Dahom ću ugrijati sve tvoje ledene zime i oživjeti ljubav u srcu jedne promrzle ptice. Noćas ću voljeti tvoje izgubljene nade, izbrisati ožiljke od nesretnih ljubavi. Sve želje ću složiti u molitvu anđela da ti ranjenu dušu od bola izbavi. Noćas ću dodirom spajati naše krugove. U beskonačnosti drugoj nevini da se rodimo. Bez grijeha i blata sa ovog zemaljskog puta ko rascvali prkosi mirisima da se volim.